Vjernici župe Svetog Marka na Plehanu u Bosanskoj Posavini zajedno sa svojim župnikom i gvardijanom Fra Antom Tomasom hodočastili su u Punitovce kod Đakova kako bi zajedno proslavili blagdan Svetog Ladislava Kralja. To je nebeski zaštitnik Punitovaca. Bio je to uzvratni posjet Plehančana Punitovčanima koji su od 250. obljetnici svoje župe prije 2 mjeseca hodočastili na Plehan. Tim su bili zahvalili svojim precima koji su prije 250 godina s Plehana došli u Slavoniju i tu osnovali sadašnju župu. Uz domaćeg župnika dr. Đuricu Pardona i okolne svećenike svećano slavlje jučer je predvodio gvardijan Plehana Fra Anto Tomas. Sve je za HKR u Punitovcima zabilježila naša Brankica Lukačević. Osvrćući se na život i djelo Svetog Ladislava Kralja, Fra Anto je u prigodnoj homiliji ustvrdio kako je on primjer svim današnjim predstavnicima društveno-političkih vlasti da se može biti dobar čak i svet političar koji će vršiti ljudski zakon po zakonu Božijem, mudro, pravedno i časno vladati svojim narodom te promicati mir i dobro. Mi povratnici na Plehanu došli smo danas zahvaliti Bogu na ovome kralju koji je donio mnogo dobra, ali je donio i opomenu današnjim političarima, rekao je Fra Anto. Posebno je zahvalio župniku Pardonu i njegovim župljanima. Mi smo vas, Punitovčane i vašega župnika doživjeli kao Božji dar na Plehanu. Kada svatko od nas bježi, a od sirotinje se uvijek bježi. Kada svatko nas gleda ispod oka, pomalo ponižavajući i gledajući sve ono što smo doživjeli i proživjeli na Plehanu. Sve to mi osjećamo na svojim leđima. Zato, župniče, vaš dolazak na Plehan i ovo priznanje da ste prije 250 godina vi iz Plehanskog distrikta došli ovdje u Punitovce, ovdje osnovali župnu zajednicu i živite, to priznanje nam je jako važno. Time nama pomažete da mi očuvamo svoje korijene, želimo opstati na tome području, ne da bi se tamo revanširali nekome. I zato vaš dolazak je itekako za nas bio jedan, Božji dar i na osnovu toga Božjega dara pokušavamo formirati mi svoje korake, svoje razmišljanja da bi što više dobra donijeli na tome prostoru. Ovo je doista velik dan za našu župnu zajednicu, jer bez doticaja veze sa svojim korijenima nemoguće je živjeti, rekao je ne skrivajući svoju radost toga uzvratnog susreta s Plehančanima domaći župnik Pardon poručivši im. Vi sa Plehana znajte, vaša molitva i vaše ostajanje na Plehanu daje nama mogućnost da mi živimo. A isto tako, plodovi naših molitava, naših dobrih dijela daje vama mogućnost da vi opstanete ondje. To je ono što kažemo sinergija života. I dok su gosti župniku u Pardonu darivali košaricu s plodovima svoje plehanske zemlje, on je za potrebe plehanske župe darivao svu prikupljenu milostinju toga blagdana. Zapjevali su Plehančani poslije mise u crkvenom dvorištu svoje izvorne bosanske pjesme, a poslije su po obiteljima druženje nastavili u zajednički objed. Da je to doista bio susret radosti posvjedočile su Plehančanka Ruža Čorluka i Punitovčanka Marija Perić. Meni je bilo super. Ja sam bila opet kod ovih žena koji su bili kod nas na Plehanu. Stvarno je bilo predivno. I čak smo dobili poklon da ne zaboravimo to. To je stvarno divno nešto. Kod lijepi ljudi i nama je bilo lijepo. Lijepo se vratiti korijenima i običajima drugim. Ja sam bila tamo na Plehanu. Baš mi je bilo drago da su došli ovdje kod nas.